velik broj nas, kada je u pitanju Dunjaluk, tu smo ambiciozni i tu smo mašala 24 sata aktivni. Hoćemo dobro auto, hoćemo dobru kuću, hoćemo putovati, hoćemo mobitel, hoćemo laptop, hoćemo auto. A u pogledu vjere smo se zadovoljili, vjerujte, sa puno manje nego minimum. Evo vi znate da sam ja aktivan na društvenim mrežama, kakvi sve pitanja dobijem iz kojih vidite da ljudi naj, naj, najosnovnija pitanja vjere ne znaju. Pa smo u pogledu vjere uzeli ispod minimuma. A Boga mi u pogledu Ahireta niko neće da stane na pola. Svi hoće novu kuću, svi hoće novi iPhone, svi hoće novi laptop, novo auto, putovanje i tako dalje. Pa nam je potrebno da malo skalu Dunjaluka spustimo, a da malo skalu Ahireta povećamo kroz nauku, kroz ibadete i tako dalje. Pa ovo predavanje ima za cilj da malo izbalansiramo naš odnos prema Dunjaluku i Ahiretu.